Pozivam da dođe gospodin Adi Škaljić. Adi, prošlo prvo pisati. Ovo primjeno, jel? Brzo ćemo. Adi. Adi. Ovo su mjere prozorno. Epidemija je. Ako može da dođe gospodin Adi Spljavljak. Gospođa Aida Ožegović. Evo malo fotku. Pozivam gospođu Ajšu Saračević. Pozivam gospodina Alena Poru. Moram staviti. Pozivam gospodina Toni Vukadin da pristupi glasanju. Pozivam gospodina Verne Ćosić pristupi glasanju.